Gdje su ti dani kada smo vjerovali da nikada nećemo izgubiti? Gdje su ti dani kada smo znali da ćemo uvijek pobjeđivati? Pažljivo gledam kako me čekate i znam, dobro znam gdje pripadam. Zauvijek sa vama, zajedno do kraja, duže od vječnosti, život srca nam spaja. Prolaze sati, samo kako ih zaustaviti, kad još želimo uživati. Prolaze sati za koje smo znali da nam ih niko nikad neće vratiti. I uvijek srećemo se u isto vrijeme, u isti čas, na istom mjestu kao do sada. Zauvijek sa vama, zajedno do kraja, duže od vječnosti, život srca nam spaja. Zauvijek sa vama, zajedno do kraja, duže od vječnosti, život duše nam spaja. Zauvijek sa vama, zajedno do kraja, duže od vječnosti, život srca nam spaja. Zauvijek sa vama, zajedno do kraja, duže od vječnosti, život duše nam spaja. Sati 46 minuta, pratite otvoreni program i upravo ste imali priliku vidjeti spot i pjesmu Zauvijek s vama našeg sljedećeg gosta, Neska Hadžimuratovića ili Nesko H. Dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, bolje te našao. Neska nam je u gostima i predstavlja svoj drugi album, Prvi dan, se tako zove? Jeste, Prvi dan, znači prvi album se zove Čudna priča. Ovo je sad nedavno objavljen album, sljedeću godinu, znači samo jedna godina prošla i objavljujemo novi. Album ima 11 pjesama, ova pjesma je Spotfus, odnosno to je zadnji singl. Jeste, to je Zauvijek sa vama, je objavljen 28. jula, znači 3 mjesec dana. Prije toga dva druga spota su objavljena koja ćemo možda pogledati. Evo ono što je interesantno, i prvi album i drugi album, sve pjesme, tekstovi, muzika,
si autor ti, znači kao kantautor si. Pjesme su, evo i za ovaj album, a i za prethodni nastajale dugo. Evo, kako sam rekao, prošlo je samo godina i pol od objavljivanja prvog pa drugi album. Jeste. Pisanje pjesama zavisi od inspiracije. Znači, inspiracija može biti u nekoj knjizi, u filmovima. Tako da to nije, sjest ćemo sad i napisati pjesmu. Znači, skupljamo neke ideje koje polako, kad imamo vremena i kad smo raspoloženi, upotrijebimo i razvijemo, znači, taj neki, da to postane pjesma. I imao sam 1000 tih nekih ideja i za prvi i za drugi album, ali to se nije slagalo, nije imalo smisla sad da se objavi istovremeno. Znači, čudna priča, prvi album, to je jedna posebna priča, a prvi dan je druga tematika skroz, znači u kontrastu sa čudnom pričom. Prvi dan je, znači, glavna tematika vrijeme i naša čovjek koji ne uspijeva da kontroliše vrijeme, da zadrži neke momente, da to sve brzo prolazi. To je koncept ovog albuma. Evo, kako reče, sve brzo prolazi, jedan je, odnosno koncept je ovog albuma, ti živiš u Francuskoj, u Marseille, ali tamo vrijeme tako brzo prolazi, s obzirom da govori da u Sarajevo, odnosno u Bosni i Hercegovini, sve je nekako sporo. Da li je inspiracija? Ne u tom smislu, znači ova ideja sa vremenom je nastala kada sam dobio drugo dijete, znači Majnu. I od momenta kada imamo djecu, vidimo to vrijeme, znači dok smo mladi, dok nema djece, znači to prolazi vrijeme, ali sad stvarno pratimo u stopu kako to raste, kako brzo prolazi. Ima veze u Francuskoj ovdje, to je svugdje isto. Ali radi se o tom da vidimo, vidite na omotu, znači njenu ruku i taj sat kako sekunde kucaju, da. Evo, svoju djevojčicu smo imali priliku vidjeti i u spotu. Spot je radila ekipa iz Francuske, ali tu ima i tvojih snimaka. Pa jesmo, to je glumci ovog spota su moja porodica. Nisu bili plaćeni za to, to su dobrovoljno uradili. Znači, dugo se snimalo ta neka svakodnevnica, kao neki dnevnik, da se ispriča ta neka porodična ljubav zauvijek sa vama, da smo zajedno šta god bilo i da će to do vječnosti, ako Bog da, potrajati. Vjerojatno su to i gledalci prepoznali. Evo, album je nedavno izašao, već su snimljene 3 spota, jedno su objavljene 3 singla. Da li ima planova za... Imam planova, sad promocija je u toku, moramo malo usporiti da slušalci i gledalci imaju vremena da to malo pregledaju, da razmisle, da nastavit ću, već imam ideju za sljedeću pjesmu i to će biti objavljeno sad na jesen. Evo, danas ugostujete ovdje kod nas, da li će još biti nekih promocija, gdje vas mogu naši gledatelji čuti? Čuti, znači svi spotovi su objavljeni naravno na internet, na YouTube i na mojoj web stranici www.neskorhoj.com. High Production, da. I na Facebook stranici isto tako. Nastupe planiramo za sljedeći, znači turneja se organizuje za sljedeću godinu. Evo, pred sami kraj našeg gostovanja imali smo malo vremena, nažalost. Poslušat ćemo i pogledati još jednu pjesmu sa ovog posljednjeg albuma Prvi dan. To će biti Sada kad imam lijek. Hvala što ste gosta. Hvala na pozivu Programa i nadam se uspješnoj turneji. Slijedi spot pjesmu Sada kad imam lijek.
sam čekao previše dugo, uprko svemu, da mi se nešto izuzetno dogodi. I nisam znao dok sve nije stalo da to nešto, da taj neko svo vrijeme bio je tu pored mene. Sad kad imam lijek, sad kad bih mogao spasit sve, sve malo drugačije. Prekasno je, sad kad imam lijek, sad kad bih mogao promijenit sve, možda sve drugačije. Prekasno je, samo na kraju, već kad za sve je kasno, postaješ svjestan da smisao svega svo vrijeme bio je tu pokraj tebe. Sad kad imam lijek, sad kad bih mogao spasit sve, sve malo drugačije. Prekasno je, sad kad imam lijek, sad kad bih mogao promijenit sve, možda sve drugačije. Prekasno je. Sad kad imam lijek, ja mogu baš sve, samo ne znam gdje da započnem.